pozvanici, dužnosnici Hrvatskog olimpijskog odbora, svi koji ste danas ovdje, pozdravljam vas, naravno u moje ime, u ime premijera, predsjednika vlade Republike Hrvatske, koji vam šalje naravno pozdrav. Kad govorim o vama i kad govorim o onome što ste vi za Hrvatsku, ja se uvijek želim malo vratiti u prošlost i prisjetiti se vremena samostalnosti i početka samostalnosti novisnosti Republike Hrvatske. Kada ste iz hrvatski branitelji koji su bili ovdje u Hrvatskoj borili se za neovisnost i pokušavali obraniti Hrvatsku, hrvatski narod, bili jedini vi koji ste bili u diplomaciji, u poštoj diplomaciji. Ta diplomacija je tada nama značila jako puno. Strašno puno, sjećam se tadašnjih sportaša od Gorana Ivaniševića, pa nadalje, koji su nosili hrvatsku zastavu, nosili hrvatski grb, govorili o hrvatskoj neovisnosti i pomagali Hrvatskoj u međunarodnim odnosima, zajednici, svjetskoj zajednici, da nas shvate i da nam pomognu u našoj borbi za neovisnost. Zato vam hvala. Hvala vam na srce jer ste jako puno napravili, a danas ste brend Hrvatske države. Sportaši su brend Hrvatske države. Nema nikakve dileme. Činite u ono vrijeme samostalnosti, rata i za neovisnost Republike Hrvatske puno, danas činite također puno. Danas kada god odete svijetom, odete u bilo koju državu svijeta i kažete da ste Hrvatske, ono što će vam reći da je dan da je vaš sportaš, znamo, pratimo, gledamo, nevjerojatni ste u sportu, kako tako mala nacija, 3,8 miliona stanovnika, mala i površinom, ekonomski ništa posebno jaka, ima tako snažne i jake sportaše. Eto, mi ih imamo, hvala Bogu na tome, hvala vama na vašoj predanosti, na vašoj odlučnosti, na vašoj odricanju na kraju krajeva. Nije jednostavno biti vrhunski sportaš, biti to jeste. Nemojte biti opterećeni medaljama. Danas, u ovom trenutku, kada vi odlazite u Pariz i predstavljate vas 78, predstavljate Republiku Hrvatsku, ogromnu uspjeh ste učinili napraviti. Nije to lagano uopće doći položiti sve, imati sve te norme i doći uopće situacije da predstavite Hrvatsku i da odate ispod hrvatskog bajera. To ste uspjeli. Ali, 23, među vas 78, su i pripadnici Hrvatske vojske. Njima posebno želim se naravno zahvaliti jer ja sam ministar odbrane i normalno da njih drugačije malo ipak doživljavam, posebno našu Mateju koja je danas ovdje i onih 22 koji su već u Parizu. Motiva i ljubav prema državi i prema Hrvatskoj imate, tu nema nikakve dileme, nosite s ponosom te vesele naše obilježja i borite se za nas. Odlazimo danas, to odlazite danas sa nadom u uspjeh i mi vas ispraćamo, želimo vam sretan put i naravno, kao što sam rekao, puno zdravlja, treba će sigurno da svi ostanete zdravi, da se ne odredite i sreće. Ali vas očekujemo da se budete vraćali iz Pariza na trgovima hrvatskih gradova u iščekivanju vas, vaših povratka, kakvi god to bili rezultati. Nemojte biti, molim vas, opterećeni, sami ovi što odlazite, to je za nas veliki ponos, pratit ćemo vas, gledat ćemo vas, ali nadajte da ćemo vas dočekati na hrvatskim trgovima sa vašim medaljama, našim hrvatskim medaljama. Sretno još vam. Hvala.